Zbog čega ste vi danas ovdje? Subota je, sud ne radi. Koju poruku zapravo šaljete? Zapravo ovaj prosvjed organiziramo onako simbolično zbog nezadovoljstva odlukom općinskog suda, gdje se zapravo u strože mjere postupanja prema okrivljenici zapravo pruža mogućnost da se ona zapravo brani sa slobode uz jamčevinu od 70.000 eura. Ova borba zapravo nije samo za moga brata Stipu i Katu, već i za sve one kojima je godinama unazad učinjena zapravo jedna velika nepravda i njihova imena su nažalost zaboravljena. Očito je da želite promjenu. Vidimo tu na transparentu, na sve što se spominje i sigurnost na cestama. Tu je bila ona glavna promjena koju očekujete nakon svega ovoga danas? Pa da zapravo okrivljenici uvijek snose kazne za svoje posljedice. To je ono glavno.